nekog objašnjenja glavne državne odvjetnice o smjeni ili ostavci ravnateljice USKOK-a, jesmo li, jel nam jasnije što se godilo? Pa već iz samog pitanja koje ste mi postavili, jasno je da nam nije jasno. Ako mi danas ne znamo, nakon što je glavna državna odvjetnica kao fol pojasnila što se dogodilo, ako mi nakon toga ne znamo je li bila smjena ili je bila ostavka, onda je potpuno jasno da je ovo nešto što treba raščistiti. I isto tako želim poručiti da se ovo ne može rješavati na način da se održi jedan sastanak sa predsjednikom vlade, da se onda ode na jednu televiziju i da se smatra da je to dovoljno. Zato sam razgovarao sa predsjednikom odbora za pravosuđe, kolegom Mišelom Jakšićem, i dogovoreno je da ćemo tražiti sazivanje sjednice odbora za pravosuđe, s obzirom da se radi o tematskoj, bit će potrebna odluka svih članova tog radnog tijela, da se na nju pozovu i glavna državna odvjetnica i dojučerašnja ravnateljica USKOK-a, kako bi se ova situacija raščistila. Hrvatskoj javnosti mora biti potpuno jasno zbog čega je došlo do njenog razrješenja, radi li se ovdje o ostavci, radi li se ovdje o otkazu i što leži iza toga. Jer u svo dužno poštovanje ova priča sa prometnom nesrećom je, bit ću blag pa reći, šuplja. Ne, teško je da optužnica da bi još sad već više glavnog tajnika SDP-a, ili vam tu sve jasno? Dakle, radi se o predmetu gdje se kolegama stavlja na teret da su sa jedne SDP-ove liste na drugu SDP-ovu listu prepisali 22 potpisa. Optužnica je podnijeta, ona još uvijek nije pravomoćna, da se radi o bilo kome ko ne obnaša političku dužnost. Ja bih ovdje sada mogao govoriti da čak formalno nije niti započeo kazneni postupak, mogao bih govoriti o presumpciji krivnje, ali neću. Ovdje se radi o osobama koje obnašaju političku dužnost. I politička odgovornost je šira od kaznene odgovornosti. I upravo zato su oni podnijeli ostavku i s obzirom da je bilo pitanja od vaših kolega i stavili svoje članstvo u stranci u mirovanje. Što se tiče daljnjeg tijeka postupka, to je u nadležnosti prvo optužnog vijeća koje potvrđuje optužnicu, a nakon toga ako optužnica bude potvrđena i same rasprave. Međutim, i dalje ostajem kod onog što sam rekao. Kolege su jasno i glasno rekli da oni to nisu počinili i sad je na njima da u postupku kojim slijedi dokažu da su nevini. I vjerujem da će to uspjeti. Prošle godine se Hrvatska suočila sa stopom inflacije koja je u 30 godina nezabilježena. Međutim, rast onih životnih troškova koji se pokrivaju iz prosječne ili ispod prosječne plaće je veći od te inflacije od 12%. Daleko veći. Ako gledamo sve podatke, jasno je da upravo hrana je ta čija cijena najviše raste. Stanovanje cijena raste. Ako ljudi žele normalno i dostojanstveno živjeti u uvjetima takve inflacije, onda za to moraju biti adekvatno plaćeni. Rast plaća u prošloj godini nije pratio inflaciju, a pogotovo ne ovu inflaciju osnovnih životnih troškova. I normalno je da ljudi traže svoja primanja. Ali ono što vlada mora shvatiti i što je njena zadaća, je da ako pregovara sa samo jednim dijelom javnih službi, da time problem neće riješiti. Jer kao što liječnici nisu zadovoljni svojim primanjima, tako ima u javnom sustavu i onih koji su od njih slabije plaćeni. I ako liječnici ne mogu od svojih primanja dostojanstveno živjeti, onda je potpuno jasno da ne mogu niti drugi. Radilo se o medicinskim sestrama, medicinskim tehničarima ili vatrogascima. I potpuno je normalno da se ljudi bore za svoja prava. A kada još u sve to saznaju da je u prva tri mjeseca, samo u prva tri mjeseca, u proračunu pola milijarde eura više nego što je bilo planirano, onda je isto tako jasno da država ima novca da ta prava osjeća. Ajde, što je
Hvala.